Četvrtak je, točno je 16 sati, vrijeme je za još jednu emisiju Plave Vinkovačke televizije Tu oko nas. Pozdrav dragi gledatelji, ostanite s nama sve do 16 sati i 50 minuta. I za danas smo u moru tema izabrali one najzanimljivije i najaktualnije. Evo o čemu ćemo govoriti. Po 20. puta u Ivankovu se okupljaju čaje, čauši, kapetani i obršiceri. Manifestacija Sve se čaje okupiše za cilj ima očuvanje tradicijskih svadbenih običaja i nezamjenjivu ulogu čaje. S čajama razgovaramo u našoj emisiji. Po 20. puta u Ivankovu se okupljaju čaje, čauši, kapetani i obršiceri. Manifestacija Sve se čaje okupiše za cilj ima očuvanje tradicijskih svadbenih običaja i nezamjenjivu ulogu čaja. S čajama razgovaramo u našoj misiji. Čaje, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste lijepo u glasu. U studiju sa mnom su gospodin Paško Barunčić, čajo domaćin, i gospodin Ivan Benković, potpredsjednik Kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić. Dobar dan još jedan put. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ali ne može to tako. Dobar dan ovdje ne vrijedi, ovdje vrijedi stari jedan pozdrav, baš onako pravi kako to čaje znaju upriličiti. Zato gospodine Paško, izvolite. Hvaljen Isus kume, stari svate i domaćine, svi uzovnici, zazovnici, divanđije, penđeraši, busijaši, tari kreći na biguzice i ostali čestiti svetu ko što sam i sam. Evo, pozdravljam vas sa jednim starim ivankovačkim pozdravom kako to čaje čine. Uvijek se to radilo pred darivanje mladenaca i eto. I eto tako, bez čaja danas, posebice u ovome dijelu naše zemlje, naše županije, nema svadbe. Zapravo svatova, ispričavam se. Svatova, je li tako, gospodine Barčić? Pa, svatova ima, ali su na jedan moderni način. To onako, da se vinčaju što brže i da sve bude gotovo za po sata. A slikanje i fotografiranje da traje 4 dana, minimum. Aha. Ali čajo je u svatovima ovdje neizostavna uloga. Pa slušajte, na ovom terenu u Slavoniji i Bosni i Hercegovini i ostalim mjestima, čak ima i drugi mjesta u Hrvatskoj, dugačka je priča, sve je u originalu. Čajo je voditelj, kao što ste vi voditelj. I on ne može puno toga na svoju ruku, kako bi rekli poseljački. Mora u dogovoru biti sa mladencima, sa mladoženim roditeljima, sa mladinima i tako. I on je jedan koordinator, tako, on je za javnost. A nije sve baš po čajnom, ne bude uvijek. Ali eto, ko je uporan, dogodi se i to. Vi ste konkurirali za Guinnessovu knjigu rekorda. Jeste li uspjeli oboriti rekord po pitanju čajevanja? Mene nema ko oboriti što se toga tiče, nemam konkurenciju. A tu nema, je problem. Jedini sam taj, ako nešto kažem ovako, ako sam bio 614 puta čajo u životu, ako je bio toliko, daj Bože da neko bude. Bilo bi lijepo, jesmo, sve smo napravili, odbio za, ko skuplja olovke penkala, taj prođe, znate, ili, dobro. Sjećate li se kada ste odradili prve svatove? Kada ste prvi put bili čaju? 1971. u zoru Hrvatskog proljeća. I od tada, evo, do dana današnjega, 614 puta. Uveo sam, bez obzira, ja kad ovo budem rekao, ljudi će čuti, znaju, po pitanju himne. Pjevala se kad se ljudi opiju pa budu po špajzima, podrumima i tako. Ali se pjevala javno. E onda sam ja to uveo i rekao Peri Galića, koji je bio prvi moj mladoženja, i Sofija Barunčić. Ona je živa, on je eto poginjao u Nuštru. Tako će biti, tako je bilo. I od tada sam bio čajo.
20 godina u Ivankovu se okupljaju čaje. Kulturno-umjetničko društvo Jan Goran Kovačić je u organizaciji. Gospodine Benković, pretpostavljam i općina Ivankovo u ovoj cijeloj priči. Da, znači 20. put ove godine imamo manifestaciju, odnosno priredbu Sve se čaje okupiš u sklopu manifestacije. A cijela manifestacija, osim ove priredbe, znači koja je jedan središnji događaj, znači okuplja razno razne i radionice i igraonice i znači ostale popratne sadržaje. Znači bavimo se svim i svačim kako bi očuvali taj tradicijski lik čaja u našim svatovima. Ivankovo je poznato po čajama, ima ih dosta, malih, velikih, vi ste najstariji čajo. Ovako ću vam reći, po godinama je najstariji Mata Roždjevac, Zelić, nadimak. Po godinama, a po ovom drugom, onda sam i ja. Bilo je jako puno čaja koje sam poznavao. Puno mogu i nabrojati, ali vremenski ne bi. Potrajalo bi. Možemo, potrajalo bi, da. Nažalost, i od mlađih čaja već smo izgubili dvojicu, trojicu koji su mlađi od mene, umrli su. Pa evo, imamo podmladak. Kako da kažem, po pitanju čaja. Čaj neće odumrati, bez obzira na modernizaciju. To će ostati. Jer mi imamo tako mladu djecu, predškolsku i školskog uzrasta, niži razreda koji će nastaviti našu tradiciju. Isto tako i kulturno društvo. Evo ovdje kad već sam na tome, neki su prognozirali da će se ugasiti i čaje i kulturno društvo Ivan Goran Kovačić. Međutim, evo vas kod nas u gostima. Neka oni koji se tiče, oni će prepoznat se. 20. put ova manifestacija, ali i 55 godina rada i djelovanja kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić. Pa evo, čast mi je ovdje naglasiti, znači na vašoj televiziji, da ovo društvo od 1963. Radi neprekidno. Jedine za vrijeme Domovinskog rata malo bila neka stihija, kao što je to bilo u svim društvima. Znači, ove godine 55 godina kontinuiranog rada, kao što sam rekao, već se održava. Promijenili se razni predsjednici, razni voditelji sekcija i tako dalje. Prije 1963. godine postojalo je društvo, doduše, kao i u svim ostalim mjestima, pod nazivom Seljačka sloga. Znači, to je bilo još prije Drugog svjetskog rata, pa je onda, znači, za vrijeme rata i u onom poraću društva su stala stradom. I onda od 63. evo do dana današnjeg, hvala Bogu, ovo društvo traje pod istim imenom i evo. Uvijek kada je bila manifestacija Vinkovačke jeseni, Ivankovčani su bili među najbrojnijim sudionicima. Je li to i danas tako? Pa među najbrojnijima vjerujem da jesu, ali kao i sva ostala društva i tu se osjeća taj jedan odljev stanovnika. Mi evo konkretno imamo sad 40 stalnih članova koji su stalno ovdje kad nam nešto zatreba. Bude to i do 60, jel, kad se održavaju neke manifestacije priredbi, kad zaista treba, ali ono što mi je velika čast i dika, znači ove godine smo krenuli sa pomlatkom, evo njih ima već 25, imaju svog voditelja koji to fino uspješno sve vodi, znači isto između naših redova, gospodin Krešo Mataković, i evo djeca vole, sad znači zakulutalo se ponovo iz početka sve. Djeca privlače drugu djecu da dođu kod nas u društvo i evo, kvalitetan rad, strpljivost, puno ljubavi i to je to. Uspjeh. Osim ove male sekcije, koliko je još sekcija unutar KUD-a? Znači imamo pjevačke sekcije, imamo tamburašku sekciju, dramsku sekciju, štokavčiće i Reduše. I plesne, da. Ivankovačke reduše i plesne sekcije. Znači plesnu sekciju mlađeg uzrasta i starije. Svi ćete se pokazati u kino dvorani sada u subotu. Tako je. Znači sada u subotu, 7. travnja, znači krećemo prvo sa blagoslovom. U 18:15 imamo u crkvi blagoslov, jedan zajednički. Je li to bilo do sada ili ove godine po prvi puta? Znači ovo, obzirom da slavimo 20. Jubilarnu
priredbu, odnosno manifestaciju čaja. Ajde, ako idemo sad malo opet nešto novo uvest, pa evo, znači, bit će blagoslov, bit će fotografiranje svih društava i tako dalje. E onda ide svečana procesija od crkve do kino dvorane. Mm-hmm. Kada bi, znači, od 19.30 trebao krenuti program, znači, sama priredba, sve se čaje okupiše. Više manje, je li sve spremno? Kino dvorana? Sve je spremno. Pospremana, počišćena, uređena, tako namještena? Tako je, evo, postoje neke najave iz općine da će se kino dvorana kompletno renovirati, ali evo mi smo sad za ovu priliku, znači prije renoviranja, evo uredili smo sve, znači od gledališta, scene i tako. Evo tu posebno mogu pohvaliti ove naše mlađe članove koji su se bome prihvatili dobrog posla na uređenju scene i evo to im dobro ide, pa ja vjerujem da ćemo ih zadržati. Gospodine Paško, odnosno gospodine Čajo Paško, to ćemo tako, jeste li vi zadovoljni ovom manifestacijom? Evo već 20 godina u Ivankovu nešto traje neprekidno. Ne, samo malo. Vidite, ja to tako više onako po seoske, seljačke. Kako ne bi bio zadovoljan? Kad nešto radite, kad vidite plod ruku i tako, svaki čovjek, nije važno čim se bavi. Uh-huh. I kad eto doživite neke dane, to je nešto posebno i to je u redu. Samo još nadovezao na gospodina profesora, Ivankovački kud posle 1936. godine vodio ga Siga Žigsmund iz Prkovaca, doktor, i bio u Zagrebu na stupu. Zvala se Tamburaška pjevačka skupina. Ali na cijeloj Hrvatskoj, Hrvatska je bila od Boke Kotorske i Novi Zemun, Novi Beograd, to je Zemun, to je sve bila Hrvatska i ostalo, da ne pričam. Svagdje je bila seljačka sloga. Ali ogranak, Ivankovo, Retko, Sprte, dobro. To je jedna stvar. Druga stvar, dobro da sam se sjetio, volim reći, četvoro nas je još živi koji su pokrenuli ovu akciju. Sve se čaje okruše, nije akcija, nego kulturno-umjetnička manifestacija. Dobro. Bio je predsjednik Željko Vukić, zvani Biba, pa je onda Mirjana bila, ne znam, tajnica blagajnica Vranić, pa nezaobilazna Ksenija Petričić, koja i danas vedri i oblači. Mislim da najviše radi, čini mi se. Dobro. I evo moja malenkost, normalno na moju inicijativu, mi smo se jednog dana dogovorili i počeli smo. I eto, prošlo 20 godina i sad će nastaviti mlađi. Da, vidim suze u očima, ne možete to suspregnuti. Ono što me još zanima, vjerujem i gledatelje, odakle sve dolaze čaje, evo sada u subotu Ivankovo? Vidite, dolaze iz raznih krajeva, čak mislim iz Vrbanje, pa inače kroz ovih 20 godina, iz cijele Hrvatske, od Zadra, pa Zagorje, Međumurje, Moslavina, cijela Hrvatska. I svake godine i sad, evo, koji želi, može slobodno doći. Mora se obući točno u nošnju svoga mjesta. I može doći, dobro je došao. To je jedna stvar. Svake godine nemamo toliko vremenski, pa onda predstavlja se jedan, dva, tri čaje nove. Ovi koji su bili gosti, oni sjede kao dekor, recimo, ali mora biti u nošnjama, to je zakon. Moraju biti odjeveni, moraju. Da, to izreći. Evo, vidite, to je nešto posebno i to je jedan doživljaj. Bude tu poteškoća i sa kudom, padova, uspona. Kao u svakom životu, nije to ništa neobično. Generacija, tu je najveći problem. Ali šta, neko je radio prije nas, sad radimo mi, a neko će i poslije nas. Na veliko čuvate tradiciju, vjerujete i nadate se puno kinodvorani sada u subotu. Vjerujem i nadam se i želim. Prošle čaje po mnogima su bile najbolje čaje, kao 19. su vam bile baš jako dobre i to.
čim taj glas pukne, a pukao je, ja vjerujem da će ove čaje biti isto dobre, pogotovo što smo ove godine još više pažnje usmjerili na odabir i gostiju i sami koreografija, tako da ako dozvoljavate, evo, imat ćemo znači mađarsku koreografiju Kuda iz Starih Jankovaca, imat ćemo Posavinu koju će nam izvesti Kud Ljeskovac iz Vinkovačkog Novog Sela. Zatim ćemo imati Kordun Liku, koreografiju koju će izvesti folklorni ansambl Broda. I evo naša malenkost, mi ćemo izvesti Slavoniju, znači i starija sekcija i mlađa sekcija. Tu će biti još već, mogu slobodno reći, tradicionalno srednja strukovna škola sa svojom revijom. Znači gdje mladi učenici, mlade snage znači pokazuju taj svoj etno stil dizajnije i tamburaški sastav Kučerak u Srijemu će nas poslije svega zabaviti. I naravno Ivankovačke reduše koje će biti na samom ulazu. Ivankovačke reduše, njih ne smijemo zaboraviti. Da. Njih sam baš htio onako na kraju. Znači, one će nas počastiti sa onim niskokaloričnim svojim delicijama. Aha. I na početku, znači na ulazu dok publika bude ulazila, a vjerujem da će biti u sred programa, ali ja kažem sad o tom ne bi puno. Evo, čisto da bude malo iznenađenje. Neka, završila nam korizma, prošao je i Uskrs, idemo ka mladome Uskrsu i naravno odmah znamo u to doba godine idemo i prema čajama Ivankova i naravno cijele Hrvatske. Ma, ovako malo zbog gledatelja, naše reduše će nas počastiti sa pogačicama i podaranim gaćama. E sad, ko zna kako što ko shvatite. To su obično od kruva se ostavi pa se razreže kroz sredinu, ispeče se i eto, a se zove podarane gaće. Da. Živjele nam čaje. Hvala vam puno što ste nam bili naši današnji gosti. Kamera Plave Vinkovačke će zasigurno doći u Ivankovo. Hvala vam na pozivu. Živi bili, vidjeli se i do nagodinu. I evo, ako još mogu jedan put za sam kraj pozvati. Znači, 7. travnja, ako ne na blagoslov, dođite svi u 19:30 u Ivankovačku kinodvoranu i evo, budite naši gosti i vjerujem da će provod biti za pamćenje. Baš onakav kakav treba biti. Hvala vam puno što ste. Hvala i vama. Hvala vama, doviđenja.